emisiju Rat uživo. Ja sam Jelena Radulović, a evo o kojim temama ćemo govoriti danas sa našim gostima. Počeo samit šefova diplomatija zemalja BRIKS-a, ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov istakao da će se uloga BRIKS-a u rešavanju globalnih problema samo povećavati. Padaju vlade u Evropi. Kakvi su rezultati glasanja za Evropski parlament? Nemačka prvi put od hladnog rata ažurirala svoje planove za slučaj izbijanja rata u Evropi. Nemački ministar odbrane poručio: moramo biti spremni za rat do 2029. godine. Rusija prodire Ukrajinu sa svih strana. Belorusija nastavlja vežbe taktičkog nuklearnog naoružanja sa Rusijom. Izraelska vojska pokrenula operaciju u Vafi, ubijena 2 Palestinca, Blinken u poseti Egiptu. A na ove teme sa našim gostima, Branko Branković, karijerni diplomata, hvala vam što ste u emisiji Rat uživo. I Vladimir Đukanović, ekonomista, hvala vam na Informer televiziji. Evo, kao što smo i čuli u najavi emisije, počeo je samit šefova diplomatije zemalja BRIKS-a. Gledamo uvodni prilog pa govorimo o najbitnijim porukama koje smo evo na početku mogli da čujemo. Evropska narodna partija desnog centra osvojila je najviše 185 mandata na izborima za Evropski parlament, pokazuju najnoviji preliminarni rezultati koji su objavljeni u Briselu. Ovi rezultati objavljeni su na osnovu podataka iz 26 od 27 država članica. Pokazuju da će Evropska narodna partija i Progresivna alijansa socijalista i demokrata ostati najveće grupacije u Evropskom parlamentu, ali i da su desničarske i krajnje desničarske partije povećale broj mandata u ovoj instituciji, prenose mediji. Evropska narodna partija je povećala broj mandata sa 176 na 185, dok je Progresivna alijansa socijalista i demokrata pretrpela pad i imaće 137 poslanika u novom sazivu, dok je u prethodnom imala 139 poslanika. Najveće gubitke pretrpele su grupacije Obnovimo Evropu, kojoj pripada i partija Preporod francuskog predsjednika Emmanuela Macrona, kao i grupacija Zeleni i Evropski slobodarski savez. Nakon preliminarnih rezultata izbora za Evropski parlament, francuski predsjednik Emmanuel Macron raspustio je Nacionalnu skupštinu i najavio vanredne izbore za 30. jun i 7. jul. Ističe da ne može da se pravi da se ništa ne dešava i navodi da je na evropskim izborima naučena glavna lekcija. Partije koje brane Evropu nisu ostvarile dobre rezultate, zaključuje Macron. Nakon ovakvih rezultata izbora ne mogu da se pretvaram da se ništa nije dogodilo. Ovakav ishod nikako nije dobar za moju vladu. Odlučio sam da vam vratim izbor za budućnost parlamenta. Odluka je ozbiljna i teška, ali pre svega je čin poverenja. Ova odluka bolja je od svih aranžmana, svih iznuđenih rješenja. Čuo sam vašu poruku i na nju ću odgovoriti. Znam da mogu da računam na vas. Francuskoj su potrebne jasne većine u harmoniji i spokoju. Biti Francuz znači izabrati da pišete istoriju umjesto da samo u njoj učestvujete. Francuska partija krajnje desnice Nacionalno okupljenje Marine Le Pen osvojila je najviše glasova u Francuskoj sa oko 32%, odnosno čak 9 više nego 2019. godine. Najvažnije pitanje evropskih izbora je da li Evropa treba da ostane izvan rata ili da uđe u rat, rekao je predsjednik mađarske vlade Viktor Orban posle glasanja na izborima za Evropski parlament. Imali smo dva izbora i na oba smo pobedili. U ovako teškom trenutku i ratnim sukobima mi smo uspeli da pobedimo. U Mađarskoj su ljudi poslali jasnu poruku da žele mir. Ako moraju da biraju između rata i mira, onda biraju mir. I politika vlade za mir je dobila potvrdu. Kao šef vlade mogu da kažem da će se vlada sa ovim mandatom boriti dvostrukom snagom da sačuva Mađarsku van rata. Novih 720 poslanika Evropskog parlamenta, za koje su građani iz 27 država članica Evropske unije glasali na izborima, prvo će imati zadatak u julu da izaberu svog predsjednika, a kasnije i da izaberu predsjednika Evropske komisije i odobre 27 komesara, uključujući visokog predstavnika Evropske unije za spoljne poslove i bezbednosnu politiku. Da, počet ćemo ipak od rezultate glasanja za Evropski parlament. Kasnije ćemo pričati o samitu BRIKS-a. Evo, građani Evropske unije su u nedelju na izborima za Evropski parlament birali nove europoslanike. Iznenađenje ili ne, videli smo Emmanuel Macron je teško podneo ove rezultate, čak je najavio i vanredne izbore. Gospodin Đukanović, da. Vidite, jasno, ljudi su nezadovoljni. Već nekoliko godina od COVID-19 možemo slobodno reći da jednostavno ovaj politički setup u Evropi koji postoje i ljudi koji vode Evropu jednostavno ne vode je tamo gde građani to očekuju. To se vidi. Imamo jako loše ekonomske rezultate. Imali smo prvu rundu inflacije, kažem prvu rundu, bit će ih još. Tako da jednostavno ekonomija ne raste, životni standard pada, energenti su izuzetno skupi i imamo, ako se vratimo na COVID-19, katastrofalan način kako je Evropa hendlovala tu pandemiju oko vakcina. Sećamo se tuče oko vakcina, nesposobnost da se na evropskom nivou reši problem, nego se sve vratilo na nacionalne države. I sada ti ljudi jednostavno plaćaju tu političku cenu i po meni, ja sam čak iznenađen da je ovako blago bilo, da nije bilo više potresa. Macron je jasno, Belgija je jasna šta se dešava, u Italiji, Francuskoj je po meni takođe jasno šta se dešava. Tako da ja nisam iznenađen, čak sam iznenađen blagom reakcijom ove glasača ovog puta. Šta smo mogli da primetimo, između ostalog, komentar nakon ovih izbora Kremlja da i u evropskim zemljama raste popularnost desničarskih partija. Šta nam to govori? Znate šta, mnogo se priča oko toga, desničarske ovakve, onakve partije. To verovatno je tako, ali najvažnije u ovom trenutku je u kojoj meri će i posle izbora Evropa uspeti, ja se iskreno nadam da će morati da uspe, da sebe nekako dovede u red, uslovno rečeno, a to je da mete prst na čelo i da ovo što je kolega govorio počne da rešava unutrašnje pitanja u svakoj zemlji, jer su nezadovoljstva velika. A šta mogu da urade? Moraju prvo i pre svega da ukinu ove sankcije Rusiji i da jednostavno kao Evropska unija poštuju ono što je svojevremeno De Gaulle rekao 1945. da je Evropa od Atlantika do Urala i da nije ni Macron, a da nije govorio svojevremeno sa Rusijom, treba i moramo da imamo dobre odnose. I ukoliko se tako nešto desi, a ja mislim da vi imate tu, ovako kako je kolega rekao, znate, očekivao sam ja mnogo više promjena. Ali svi koji su sada na vlasti, oni se žestoko bore da ostanu. A činjenica je da su napravili veliki broj gluposti i političkih, a da ne kažem ekonomskih sa ovim sankcijama, i teško, ovo sve što je i Macron raspisao izbore i drugi, to uopšte nije iznenađenje. Biće toga koliko god hoćete. Ja mislim da je postojeća garnitura koja je dovela Evropu u situaciju u kojoj se nalazi, a sve slušajući razne komande iz Vašingtona, a poštujući što je pre mesec dana Macron rekao, Evropa mora da nađe načina kako da ne bude više, parafraziram, vazal američke politike ovde u Evropi. Ukoliko tim putem krenu, tu ima šanse za Evropu velike, ali, kako se kaže, košulja je mnogo bliža telu nego sako i zato moraju da otvore kanale za otvaranje, kako bih rekao, čvršće saradnje i pokušaj da se popravi ono što se napravilo vezano za Ukrajinu, između Evrope i Rusije. Znate, Evropska unija mora ozbiljno da misli šta će sa sobom. Ovi izbori i jesu i nisu određeni rezultat. Ali je činjenica da Evropa mora da stane na noge, u kom smislu, ne samo ekonomski, nego politički, jer Evropa jeste u stvari velika sila. To nemoj da se zavaravamo. I ekonomska i politička, pa ako hoćete i vojna, jer ipak i Velika Britanija i Francuska imaju nuklearne kapacitete koji nisu za zanemarivanje, bez obzira na sve ostale nuklearne kapacitete i Rusije i Kine i SAD-a. Prema tome, moraju da se prizovu pameti, da otvore jednu saradnju, a imaju veliku priliku za to, a to je BRIKS koji nudi saradnju. BRIKS zemlje ne ulaze u međunarodne odnose u ovom trenutku zato da bi se konfrontirali sa, recimo, G20 ili G7. Ubeđen sam da oni sebe sad oformljuju još više kako bi ušli u saradnju sa G20 i G7, jer nemojmo zaboraviti, nema koliko, 15 dana ili mjesec dana, kada je Putin bio u Pekingu i razgovarao sa Xi Jinpingom, otvoreno je rekao posle toga, BRIKS stvara novi međunarodni poredak baziran na međunarodnom pravu. Molim lepo. Prema tome, vrata su jako otvorena Evropi da promisli šta će i kako će. Ali nisam ubeđen da će tek tako lako Evropa da bude puštena da tako nešto uradi kad je američka politika u pitanju, koja je zajedno sa evropskom propala u Ukrajini i sad oni moraju isto da vide šta će i kako će. A Evropa žuri, ako mi dozvolite još samo jednu rečenicu, Evropa ne može sebi da dozvoli da nešto ne uradi pre nego što Trump dođe na vlast. Jer evidentno je da je Trump vrlo ozbiljan kandidat. Šta bi trebala Evropa da uradi? Molim? Šta bi trebala da uradi? Pa, upravo u ovom pravcu o čemu sam sad govorio, da jednostavno dođe sebi, da prekine više tu, uslovno rečeno, harangu prema Rusiji, naprotiv, da kaže šta je bilo, bilo je, dajmo da vidimo gde smo, jer treba živeti od nečega. Jer ako Trump dođe... Ali to moguće sa ovakvim evropskim liderima? Može, ali samo da završim. Trump ako dođe na vlast, a evropljani se boje toga, Trump je najavio mnogo šta vezano za Ukrajinu, naravno 24 sata od toga nema ništa, ali je činjenica da će učiniti sve da nešto u Ukrajini uradi, da prevaziđe Evropu i da pokupi sav kajmak, kako mi to kažemo, i politički i vojni svakojaki, jer na taj način može da izvuče politiku SAD-a u ovom trenutku. A Evropa, kako vi rekoste, može i tekako može, ali postojeće garniture, ubeđen sam, morat će da odu, a one se drže grčevito za vlast. Evo ga, Macron je morao da raspiše izbore. Evo, imamo sad situaciju, samo još jednu rečenicu, Nemačka sad zvecka oružje. Odnosno, pričaju kao da će da se naoružavaju, boje se da će kao Rusija napasti Evropu, to je koještarija, jer postojeća garnitura u Nemačkoj mora da izvadi putem, ako hoćete, i poreza i mnogo koje čega, sve ono što je gluposti uradila vezano za naoružavanje Ukrajine. Neće Rusija da napadne nikoga u tom smislu. Prema tome, Evropi je sada biti ili ne biti, da se konsoliduje. Ja joj naravno želim najbolje. Iako se konsoliduje, onda će se i otvoriti prostora i za prijem novih članova, pa ajde, Bož pomozi, jednog dana da i mi uđemo u tu Evropsku uniju. Da, pratit ćemo, da vidimo, Ursula von der Leyen se oglasila o formiranju većine posle pobjede Evropske narodne partije. The center is holding. Naš centar se drži, ali istina je da su ekstremi na levici i na desnici dobili podršku i zato rezultat dolazi sa velikom odgovornošću za stranke u centru. Možda se razlikujemo po pojedinim tačkama, ali svi smo zainteresovani za stabilnost i svi želimo jaku i efikasnu Evropu, tako da sam tokom svoje kampanje naporno radila na izgradnji široke i efektivne većine proevropskih snaga. Moj cilj je da nastavim ovim putem sa onima koji su proevropski i proukrajinski nastrojeni i za vladavinu prava. I od sutra ovaj posao počinje ponovo. Snage s polja iznutra pokušavaju da destabilizuju naša društva i mi to nikada nećemo dozvoliti. Naša mirna i slobodna Evropa je suočena sa do sada neviđenim izazovima od strane populista, nacionalista i demagoga koji hoće da unište naše vrednosti i Evropu. Iz tog razloga sada ćemo se približiti velikim političkim porodicama koje su također dobro radile sa nama u prošlom mandatu. Videli smo dosta mešanja ne samo iznutra, već i s polja, kao i u vezi sa našim javnim mnjenjem. Postigli smo uspeh u uklanjanju i raskrinkivanju mešanja, ali svakako još nismo sve videli. Evo, za razliku od Francuske, Šolc je rekao da Nemačka za sada ne razmatra uopšte vanredne izbore. Međutim, postavlja se pitanje generalno kako će se odraziti na vlade u Evropi ovakvi rezultati glasanja. To je jedno pitanje i drugo pitanje za vas, pošto ste ekonomista ili neko ko prati isto te geopolitičke procese. Je li ovo bio rezultat možda nekih ekonomskih efekata, ajde da kažemo, u posljednjih par godina koje su imali i COVID kriza i rat u Ukrajini? Pa najviše, po meni najviše. Najviše ekonomski efekti. Znate kako ljudi život... Posljednjih 20-30 godina politika se radikalno promenila. Kako kod nas, tako i u svetu. Znači, ljudi hoće jednu stvar, to je životni standard. Sve drugo je sekundarno i tercijalno i ne znam ja šta. Jednostavno, mnoge stvari su manje bitne nego kvalitetan život. Evropa je svojom strukturom i svojim načinom života imala taj određeni životni standard koji se od COVID-a na vamo narušava. Rat u Ukrajini je pritisnuo to dugme inflacije koje i dalje predstavlja veliki problem za Evropu. Druga stvar, ja nisam toliki optimista što se tiče Evrope zbog strukture Evropske unije. Struktura Evropske unije, onaj ko duboko poznaje kako funkcioniše Evropska komisija, Evropski parlament, sama Evropska unija. To je jedna labava unija koja nema, na primjer, zajednički ustav, kao što bi imala jedna nacionalna država, po kojoj bi se te države, kako se zove, ponašala. On ima drugi set dokumenta koji uređuju njeno funkcionisanje. Brexit je demonstrirao da jedan običan referendum dozvoljava svakoj članici da izađe mnogo lakše nego što je ušla. Za razliku, ako pogledate druge velike sile, a za mene postoje isključivo Amerika, Rusija i Kina, ne smatram Evropsku uniju velikom silom, baš zbog političke strukture. Nemaju mehanizme kako da donose odluke brzo i efikasno. Znači, u Americi dođe predsjednik, preseče i kaže ovako ćemo što se tiče rata. Tačka. Rusiji isto, Kini isto. U Evropi to je svađa 27 članica na 27 jezika. I tako je svaka stvar organizovana u Evropskoj uniji. Sama ekonomska struktura, gde imate jednu monetarnu politiku i 27 fiskalnih politika, svaki polupametni ekonomista će vam reći da je to na duge staze jednostavno neće izdržati. Tako da u prošlom ciklusu velikih kriza od 2008. do 2010. imali smo jedan lom. Rezultat toga je da je Velika Britanija izašla. Još jedan veliki egzit jedne velike države, Evropska unija apsolutno nema moć da se raspadne. Ja ne vjerujem da će Zapadni Balkan ikada, Srbija nikada neće ući u Evropsku uniju, to mora da vam bude jasno. Kakve god političke manipetluke mi pokušali ovde da napravimo, ne bili ušli u Evropsku uniju, apsolutno ne postoji teoretska šansa da uđemo zbog našeg stava prema Kosovu, koji je jasan celom svetu, i njihovog stava prema Kosovu. Znači, apsolutno je nemoguće da uđemo u takvu uniju. Znam da neki pokušavaju da pacifikuju tu stvar, ali ja nikad nisam vodio izgubljene ratove, pa ne bi vodio ni ovaj. Tako da, jednostavno, Evropa je u teškoj političkoj... Tek sa vremenske distance vidimo da li su ratovi izgubljeni ili ne. Pa da, hvala Bogu, treba da prođu decenije, obično, i treba mnogo istoričara da prođe kroz celu tu dokumentaciju da bi se prava istina videla. Šta se dešava sa Evropom? Jednostavno, duboka kriza, još jedan veliki lom, još jedan veliki krug inflacija kao što smo imali. Ja ne vidim kako će ona da prvo preživi finansijski, a onda samim tim i politički. Tako da, struktura, znate kako, ljudi uvek porede Ameriku i Evropsku uniju, poredići, aha, ovamo imate države, ovde imate države. Amerika je ono što se zove apsolutna unija. Znači, nijedna država u Americi nema opciju da... Iz Američke unije možete da izađete samo što kažu, vertikalno. Ne možete da preživite, apsolutno. Postoji, znači, to jeste slučaj 1867. Texas vs. White, znači, to je, kako se zove, anglosaksonsko pravo. Prema toj presudi funkcioniše Američka unija. A to znači da je federalna vlada bitnija od svake lokalne vlade i da nijedna država nema pravo, ni pod kojim uslovima, da napusti Američku uniju. Tačka. Kažem, u Evropskoj uniji dođe sledeća politička ekipa, napravi referendum, ljudi izglasaju, vi izađete. Znači, to je toliko labavo i toliko nesigurno u svetu koji postaje sve nesigurniji. Tako da Evropska unija će imati sve više problema kako vreme bude prolazilo, kako Amerika bude bila jača, kako Kina i kako Rusija budu jači. Tako da promene koje su potrebne u Evropi su toliko radikalne da evropske nacije nemaju tu snagu. To je iluzija. Napraviti suverenu uniju gde će, ne znam, jedan Šveđanin i jedan Hrvat i, ne znam, jedan Portugalac da žive u apsolutnoj uniji gde neće imati pravo izlaska ni po koju cenu je politički neizvodljivo. Znači, ko poznaje evropsku politiku, to je neizvodljivo organizovati takvu uniju. Sa druge strane, ova unija, kakva je, kilava, jednostavno, na duge staze, ona ne može da preživi ni 10 godina. Kamoli, ne znam, ono što velike sile žele da prežive sledećih 100, 200 i ne znam nijak koliko godina. Dobro, ali evo, ono što sam pitala i za vas, gospodine Brankoviću, jeste kako će se ovi rezultati odraziti na vlade u zemljama Evropske unije. Evo, videli smo, Šolc inače malo pre izjavio na konferenciji za medije da su zabrinjavajući ovakvi rezultati desnice, da su rezultati poražavajući. Gradonačelnica Pariza je iznenađena odlukom Emmanuela Macrona za vanredne izbore, naročito sada u godini kada se i organizuju olimpijske igre i tako dalje. Hoće li ovo biti, da kažemo, okidač za neke veće promene unutar samih evropskih zemalja? Pa znate šta, ne, rezultati ovde o kojima pričamo Evropske unije, kako bih rekao... Jesu li pokazatelji možda? Jesu li pravi pokazatelji raspoloženja? Oni su pokazatelji mnogo koje čega, a ne samo raspoloženja, upravo o ovome što je i kolega govorio. Ali ne bih se ja baš toliko kladio da Evropa neće uspeti da se izvuče iz ovoga, s tim što ovo sada, Francuska i još neke, mislim da i Belgija i šta ja znam, da uvrštit će neke promene kakve su da su, dokle god se ne naprave ozbiljne promene u svim zemljama Evrope i pročešlja ono šta je Evropska unija bila, šta je sada, šta je izvučeno iz ove krize oko Ukrajine za Evropsku uniju i kako je trebao formiti. Ja nisam skeptik da će Evropska unija da propadne. Ima tu drugih stvari o kojima bar ja razmišljam, koliko sam u pravu ne znam. Činjenica je da jednoj Rusiji pa i Kini ovom BRIKS-u ne odgovara da Evropska unija propadne, jer njima treba Evropska unija da bi mogli da naprave odgovarajući ne front prema SAD-u, nego da ovo što hoće da se stvori jedan multipolarizam u svetu na bazi međunarodnog prava, kako je Putin i rekao. A za to imaju podršku Latinske Amerike, Afrike i Azije već sada. Jer BRIKS je bilo njih 5, 6 su primili u Južnoj Africi. Koliko će na narednom samitu da bude, to ćemo da vidimo, ali 42 zemlje do sada su u redu, kako to kažu deca, digli dva prsta da uđu u to. To može da stvori određenu bazu za preispitivanje postojećeg međunarodnog poretka koji je već pao na ispitu, da se stvori nov. Sad, u to Evropa mora da se uklopi, ali ne može da se uklopi ako se raspadne u ovom trenutku. Jer to je onda dividus. Tako da bi, ja sam ubeđen da će Evropska unija naći načina, ali ne sa ovim postojećim vladama, nego sa onima koje će krenuti sa Francuskom, Belgijom i ovima, da se obnavljaju, tako da kažem, i da će na taj način biti i dalje jedan, kako da kažem, ozbiljan faktor, ako hoćete i ekonomski, pitanje je vojno i tako dalje, nema potrebe. Ako je Evropska unija ekonomski jaka, solidna i organizovana, kad će da bude, to ćemo da vidimo i da li će da bude, ali to će podržati i BRIKS. Tu razgovora nema. Prema tome, na jedan ili drugi način će i SAD očigledno otvoriti vrata saradnji sa tako nečim, da bi se realizovalo ono što BRIKS kaže, multipolarizam, poštovanje međunarodnog prava. Sad ja koji sam se bavio tolike godine Ujedinjenim nacijama, jer svi je grde sada, međutim Ujedinjene nacije su odlične, članice Ujedinjenih nacija ne poštuju šta su potpisale, o tome se radi, i kroz ovaj multipolarizam ubeđen sam da će moći i Ujedinjene nacije da dobiju više na značaju. Koliko sam u pravu, ne bih hteo da zvučim ne znam kako optimistički, ali je činjenica, ljudi, to nama treba tako. Ne treba nam raspad Evropske unije, ne trebaju sukobi unutar Evropske unije, a ne do Bog sa na nivou Rusija, Evropa i tako dalje, što se sad zvecka oružje od strane Nemaca, kako tvrde, kako će da bude ovo, da bude ono. To je samo priča da bi Šolc ostao na vlasti. Samo to i ništa drugo. Pričat ćemo, baš imamo i deo emisije posvećen toj temi. Evo, pre nego što pređemo i na summit šefova diplomacije zemalja BRIKS-a, samo još jedno kratko pitanje. Videli smo sada odmah da li se ovo glasanje odrazilo na stabilnost evra ili ne. On je danas pao za 0,6%. Može li se u tom smislu očekivati neka veća pomeranja? Pa verovatno ne, kažem. Ja sam očekivao veća pomeranja. U odnosu na dolar je pao. Da, u odnosu na dolar, mislim, ja sam očekivao i veća politička pomeranja, pa samim tim i finansijska. To se nije desilo. Ovo je jedno manje prepakovanje, ali ono što je jasno, glas naroda je jasan. Ljudi su nezadovoljni. Mislim, ljudi su nezadovoljni već nekoliko godina, ali kako funkcionišu sada politički sistemi koji su generalno izuzetno tromi u odnosu na brzinu života koju živimo i tehnologiju koja to sve prati, jednostavno ovo je sada taj deo procesa gde se to prolazi kroz politički sistem, gde narod jednostavno govori, izražava svoje nezadovoljstvo. I to je neminovno da će se i dalje, ako se ništa ne promeni, ako ne bude bilo ekonomskog rasta u Evropi, ako inflacija ponovo pokaže svoju ružnu glavu, ali sve zavisi od rata u Ukrajini. Znači, a na miru se ne radi. Znači, mi imamo jednu situaciju koju nismo imali do sada, gde imamo jedan veliki konflikt u Evropi, veliki, mnogo veći nego onaj što je bio u Jugoslaviji, i sve se zateže. Iz dana u dana se situacija zateže i nigde se ne popušta. I znate kako, kada imate određenu presiju, određen pritisak i nigde nema popuštanja, neminovno je da će negde pući. Neminovno je da će negde pući. I za sada te sile koje žele da sednu i da reše problem mirnim putem nemaju palicu na zapadu. Nemaju palicu vođstva ni u Americi, a boga mi ni u Evropi. Tako da, nažalost, do novembra po meni ništa se neće promeniti. Ama baš se ništa. Rat će biti katastrofalan kakav jeste, ljudi će ginuti, nažalost. To će stvarati određene i ekonomske i logističke probleme koje stvara i do sad. I jednostavno, pritisak će se povećavati. Tako da imamo sve veći rizik od proširenja tog sukoba. Tako da nemamo samo ekonomski i političke probleme. Mi imamo sada direktnu pretnju ratom Evropi. S druge strane, ako možemo tako da kažemo, zemlje BRIKS-a, kako je rekao i Lavrov danas, aktivno rade na razvoju platforme za obračune u nacionalnim valutama u međusobnoj trgovini. Nije samo to rekao, evo gledamo najvažnije detalje sa prvog dana samita šefova diplomatija zemalja BRIKS-a. U atmosferi geopolitičkih promjena i kriza svi svetski mediji pomno prate i samit BRIKS-a, koji, smatraju analitičari, pokreće novi talas promjena u svetu. Nedavni događaji na međunarodnoj areni skinuli su maske Zapada koji nastoji da nametne svoj red u svetu, izjavio je šef ruske diplomatije Sergej Lavrov na samitu ministara spoljnih poslova zemalja BRIKS-a koji se održava u Nižnjem Novgorodu. Svedoci smo stalnom porastu broja zemalja koje pokazuju istinski interes da se pridruže radu naše asocijacije. U toku je aktivan rad na sprovođenju odluka sa samita u Johannesburgu prošle godine, posebno u pogledu unapređenja međunarodnog monetarnog i finansijskog sistema, razvoja platforme za obračune u nacionalnim valutama u međusobnoj trgovini. Sjedinjene Američke Države i njihovi saveznici ne odustaju od pokušaja da zadrže i uspore procese formiranja multipolarnosti, a kao oružje koriste ekonomske instrumente. Ovo je prvi sastanak ministara spoljnih poslova od proširenja BRIKS-a 2023. godine. Sada su punopravni članovi asocijacije Brazil, Rusija, Indija, Kina, Južna Afrika, Egipat, Iran, Ujedinjeni Arapski Emirati, Saudijska Arabija i Etiopija. Još oko 30 zemalja želi da sarađuje sa BRIKS-om u nekom formatu. Ono o čemu često pričamo, naročito od početka sukoba u Ukrajini, jeste taj proces stvaranja multipolarnog sveta. Evo, Lavrov je baš danas između ostalog rekao, nakon što smo mi napravili ovaj prilog, da je BRIKS pokazatelj upravo pokazatelj stvaranja tog multipolarnog sveta. Ne samo da je pokazatelj, nego je on, pazite, sam BRIKS je, kako bih rekao, primer kako mogu određene sile u svetu ipak da se nađu zajedno. Pazite, Rusija i Kina nisu od Drugog svjetskog rata imali bolje odnose. Ali zašto? Jer je to isprovocirano situacijom u kojoj je, odnosno monopolarnost, posle raspada Sovjetskog saveza, Jugoslavije itd., napravilo nešto što je sve samo nije vladavina međunarodnog prava. Da uzmimo bombardovanje Jugoslavije, da se ne zavaravamo dalje. Šta je i ovo sve oko Ukrajine, šta je dole na Bliskom istoku. Prema tome, kad se sve to sabere, BRIKS pruža, kako bih rekao, ruku s jedne strane, s druge strane i objektivno snagom, ne govorim samo vojnom, nego snagom svih zemalja BRIKS-a u osnovi, a pogotovo sad sa zemljama kao što su ove tri kontinenta, Latinska Amerika, Afrika i Azija, koje će sigurno vrlo brzo biti primljene i taj BRIKS nudi nešto što je trebalo da bude i da se poštuje još od 1945. kada je usvojena povelja Ujedinjenih nacija. Ne bih se tako lako igrao sa izjavom Putina koji je rekao mi stvaramo novi međunarodni poredak i hoćemo da tu vlada međunarodno pravo. E sad, ne idu oni, po mom ubeđenju, u konfrontaciju sa recimo G20, G7. Ne, nego otvaraju vrata za razgovor, za saradnju sa G20, G7, jer ako hoćete multipolaran svet, ne možete bez nekoga. Kao multipolaran, ali ove drugi ne. Ne, naprotiv. Prema tome, i BRIKS-u je potrebna Evropska unija, ali organizovana, solidna, ako Bog da i sreća junačka, onako da se uredi kako bi i za Evropu i za saradnju sa BRIKS-om, ali ne samo sa BRIKS-om. Ja ne govorim o nekoj izolaciji SAD-a, Bože sačuvaj, jer SAD su velika sila. One su i ekonomska, i politička, i vojna sila i naravno ostaje samo da se vidi da li će pružena ruka BRIKS-a naići na prihvaćena, ali naići barem na razumevanje od strane SAD-a, za što sam ubeđen da će biti u 5. novembra kad bude izabran Trump, a Evropa u međuvremenu ostaje na cedilu ako se ne organizuje. Jer BRIKS, odnosno Rusija koja je prva tu, nudi u stvari ruku, neću da kažem pomirenja, nudi ruku za saradnju. Dajmo da vidimo gde smo, šta smo i kako ćemo, jer od sukoba pokazalo se ni pre toga, ni raspadom Sovjetskog saveza, ni kod nas u Bosni, raspadom Jugoslavije. Od sukoba nemate ništa, naprotiv, dajmo da vidimo gde smo. Nije Putin kazao bez veze baziran multipolarnost bazirana na međunarodnom pravu. Pazite, to kad kaže jedan predsjednik Rusije, to možemo mi kao Srbija da kažemo, imamo prava, naravno, iako smo malo zemlje, ali kad Rusija kaže, a nije on rekao to, a da nema podršku i Kine. To se ne zavaravamo. A tu je Indija i Brazil iz Latinske Amerike, Južna Afrika iz Afrike. Prema tome, ja ne bih hteo da zvučim optimistički, ali je činjenica, ako hoćemo sve da izvučemo iz nekog sukoba, ja ne verujem u nuklearni sukob, jer od toga neće biti ništa, jer svi znaju da tu nema pobednika, ali, molim vas, Šolc, da bi se zadržao na vlasti, on priča, moramo da se ne oružavamo, jer očekujemo napad Rusije na Nemačku. Mislim, to je smešno. Ja ću samo da podsjetim, on se verovatno prisetio. Kada je čuveni Adenauer, predsjednik vlade Nemačke, svojevremeno tako zveckao oružjem prema Sovjetskom savezu, a onda je Hruščov jednog trenutka, to je na televiziji objavljeno, rekao, kaže, vi, da vam bude jasno, bilo šta ako krenete na Rusiju, mi ćemo prvo vas, Nemačku, da zbrišemo sa lica zemlje, pa poslije ćemo da vidimo gde smo. To oni nikad nisu zaboravili, a Šolc sad u očaju da bi zadržao vlast, on sad pokušava, možete misliti kao, Rusija će da napadne sada Nemačku. Pa mislim, to je toliko naivno, to je izjava u očaju što ne može ništa i što mora da ode sa vlasti. Da, ali ajmo još malo oko BRIKS-a. Generalno, da li je on, kao što smo malo pre i govorili o tome, u konfrontaciji sa pojedinim organizacijama, ukoliko uzmemo u obzir, na primjer, i Putinovu izjavu da BRIKS sprema, kako rekao, platni sistem, ajde vi mi ispravite, da li nezavisni, da, od Zapada potpuno da se stvaraju te sistemi u plaćanju u nacionalnim valutama, jer onda ipak postoji neka vrsta konfrontacije. Taj sistem je već napravljen, on već funkcioniše. I što je glavni zadatak sada? Koji je sličan tako SWIFT-u, pa znaš kako, ti kada prebacuješ novac, na primjer iz Rusije u Kinu, prebacuješ dolare, mislim, kogod je plaćao SWIFT-om i zna one instrukcije, znači imaš svoj račun, imaš krajnji račun, ali uvek imaš ono u sredini što se zove intermediary bank. Pa dobro, taj SWIFT je inače bio jedan od prvih, da kažemo, mera ili sankcija koje su bile na početku. Da, ali ne bitno, nije to bitno. Nego kažem, u sredini imaš ono piše intermediary bank i ta banka je uvek u Njujorku, kada su dolari u pitanju. Tako da taj novac, kada ti pošalješ iz Rusije, on prvo ode u, da kažem, uslovno u Njujork, pa onda ode u Kinu. U Njujorku oni pregledaju da li im se sviđa transakcija ili ne, je li tako? Tako isto sa eurom, samo što se sve dešava u Briselu. To apsolutno nema nikakve logike za Kinu, Rusiju i ostatak sveta. Mislim, meni nije jasno zašto su do sada to trpeli. To je onako kada ideš linijom manjeg otpora pa kao sve funkcioniše, dok ne dođeš u situaciju u kakvoj se našla Rusija. Znači, na taj način oni mogu da te blokiraju, na taj ti napraviš platni sistem, ja prema tebi direktno i rešio si saj. Taj sistem već postoji, on funkcioniše između Kine i Rusije, on funkcioniše između Rusije i Indije, na primjer. Konkretno, ljudi stalno pričaju o nekoj dedolarizaciji, ne shvatajući tokove novca. Neće biti dedolarizacije, to je naivno. Prisutnost dolara će biti tu još godinama, kao što je funta bila prisutna. Ako se pojavi nešto što je alternativa SWIFT-u... Ali već 90% transakcije između Kine i Rusije se obavljaju ili u kineskoj ili ruskoj valuti. 90%. Znači, to je već gotovo. Znači, više nema tih transakcija između Kine i Rusije. Apsolutno ne igra i to je sada ostatak tih dolara za manje od 6 meseci 100% će. Isto će tako ti sistemi biti između Rusije, Indije i Kine. Šta je tu malo ekonomski problem? Pa kada ti imaš disbalans, ja tebi plaćam, ne znam, u tvojoj valuti, ti meni, i odjednom ja imam previše tvoje valute, a ti ne možeš da mi ponudiš robu za to. Ali širenjem BRIKS-a ti stvaraš tu takozvanu likvidnost. To je ključ. Znači, imaš dovoljno transakcije u sistemu da možda meni ne trebaju, ne znam, ti rupije indijski da ja kupim nešto od tebe, nego ti kažeš, vidi, ja ću da dam ovim Brazilcima ove rupije i sada se radi. Radi se na mehanici tog sistema. Kako će BRIKS razmenjivati robu među sobom? Kakvu vrstu valute će koristiti? To će verovatno biti neka vrsta digitalne valute, to će verovatno biti nekako vezano za blockchain, tako da će imati apsolutnu sigurnost u sistem, tako da neće biti mogućnosti manipulacija, promjena cena i tako dalje. Tako da stvari su se već radikalno promenile u posljednje 2 godine. Ali radikalno promenile. Samo ljudi koji ne prate duboko to ne mogu da shvate koliko su te promene duboke. I stalno pričaju o promašenim temama. Jedna od promašenih tema je dedolarizacija. Funta je pre 100 i nešto godina imala ulogu dolara. Funta, Engleska je bila, Velika Britanija je bila velika sila i funta je bila glavna rezervna valuta, kao što je danas dolar. Evropska, Velika Britanska imperija se raspala, Velika Britanija danas ima minornu ulogu u svetu u odnosu na kakva je imala velika imperija, ali funta i danas postoji, ona nije propala, ona nije nestala, ona funkcioniše, ona je samo srazmerna ekonomiji Velike Britanije. To će se desiti i sa dolarom. Znači, nije poenta u nekoj dedolarizaciji da će tu biti manje transakcije u dolarima, nego je poenta kako će ljudi funkcionisati van sistema koji funkcioniše već 30-40 godina. A to je znači da se manje više sve transakcije vrše u dolarima, a da onda ti nacionalnom valutom dalje rešavaš svoje nacionalne ekonomske stvari. Dobro, inače biće još ovih samita, da, glavni je naravno u oktobru ove godine. Apsolutno, ja očekujem da će oni u oktobru izneti detaljni mehanizam kako će stvari funkcionisati. Ali kažem, stvari se već menjaju, već su se promenile radikalno. Da, BRIKS svakako prevazilazi te ekonomske samo i okvir. Kina je, na primjer, danas rekla da se zalaže za blagovremeno sazivanje prave mirovne konferencije. Kada je u pitanju Ukrajina, očigledno, pored tih ekonomskih, da kažem, elemenata koji su jako bitni za funkcionisanje. Dobro, naravno, ali vidi, ekonomija je, ko ima najviše para, taj vlada svetom. To je uvek tako bilo. Mislim, to je tako bilo, tako će biti. Amerika je dugo bila najveća, poslije Drugog svjetskog rata, Amerika je bila 50% svjetskog BDP-a. Tačka. I imali su ogromnu moć nad planetom. Danas Amerika ima negde oko 23-24% i imaju srazmernu moć na svetu, koji je dalje ogromna. Kad imate 23% svetskog BDP-a, to nije šala. Ali sa druge strane, vi ste dozvolili Kini, kao jednoj komunističkoj diktaturi, ja sam to njima govorio još početkom 90-ih, samo vi učite Kineze kako da rade, pa će vam se jednog dana olupati u glavu. Ja sam gledao tu devastaciju u Americi. Kako se odnose fabrike, kako se uništavaju američki gradovi zarad par dolara koje se uštede u Kini, zarad većeg profita, jednostavno strateški nisu politički pravili i pratili svoj put. Tako da kažem, ekonomija je osnova svega. Novac donosi moć, novac kupuje bombe, novac kupuje vojsku, on kupuje policiju, novac kupuje sve. Tako da tebi treba velika ekonomija i veliki novac da bi apsolutno jednostavno projektovala tu moć. I to je sada ono što Kina i Rusija zajedno rade i prave taj temelj na BRIKS-u kako bi ekonomski skupile sve te zemlje oko sebe i samim tim nakon toga projektovali političku moć. Ali uvek idu pare prvo, pa politika drugo, jer ne može. A zašto se pojedine zemlje spremaju? Evo, pričali smo i o glasanju za Evropski parlament, o samitu BRIKS-a. Zašto se Evropa sprema? Pojedine izjave nas navode na to da razmišljamo da li se, i pojedini potezi, da li se Evropa sprema za rat sa Rusijom. Kriven plan NATO-a za početak Trećeg svjetskog rata. Britanski list Telegraf otkrio je da NATO razvija kopnene koridore, putem kojih bi, u slučaju evropskog kopnenog rata sa Rusijom, na prve linije fronta prebacivao američke trupe i oklopna vozila. Kada bi se taj sukob desio, to bi bio početak Trećeg svjetskog rata, a da sve nije prazna priča potvrđuje nam izjava nemačkog ministra odbrane Borisa Pistoriusa, koji kaže: Nemačka treba da se pripremi za rat do 2029. godine. Pobjeda Rusije u Ukrajini koštala bi Berlin više od vojne i finansijske pomoći oružanim snagama Ukrajine. Prema njegovom mišljenju, ruski predsjednik Vladimir Putin neće stati na granicama Ukrajine. Međutim, ako se sukob desi, planirano je da američke trupe sleću u holandske luke, pre nego što se ukrcaju na vozove koji će ih prebacivati kroz Nemačku pa dalje do Poljske. U slučaju ruskog odgovora trupe bi se okupljale u Rotterdamu. Ako NATO snage koje ulaze u Evropu iz Holandije budu pogođene ruskim bombardovanjem ili ukoliko budu uništene luke u Severnoj Evropi, alijansa će se fokusirati na luke u Italiji, Grčkoj i Turskoj. Odatle bi vojska kopnom mogla da prelazi preko Slovenije i Hrvatske do Mađarske, koja deli granicu sa Ukrajinom. NATO ovaj plan nije potvrdio, što je logično, ali kada bi se dogodio, izazvao bi nemerljive posljedice po ceo svet. A za našu emisiju putem videopoziva govori iz Nemačke i Vlastimir Vidić, novinar. Evo, pričali smo tokom emisije više puta o potezima Nemačke. Možemo da počnemo od toga kako će se odraziti ovo glasanje u Evropskom parlamentu na vladu u Nemačkoj. Čuli smo da se za sada ne razmatraju vanredni izbori. Ima li nekih reakcija po tom pitanju? Pozdrav iz Minhena, odavde iz centra grada, pa baš tako otprilike, Jelena, kako si naznačila. Sinoć je Alice Vajdel, jedna od kopredsedavajućih stranke AFD, tražila u javnom obraćanju vlade i Olafa Šolca da sledeći potez bude razmatranje, raspisivanje izbora. Međutim, evo, jutros je i takođe prvi čovjek CSU, koalicionog partnera, dakle Velike unije, Mark Zeder ovdje iz Minhena je također tražio vanredne izbore, međutim jutro se oglasio kabinet, da kažem, vlade i jasno stavio do znanja da se ne razmišlja o takvom potezu. Zanimljivo je da ispred CDU ne dolazi takav poziv i sasvim je izvjesno da će najvjerovatnije vladajuća koalicija pokušati da dovede ovaj pomalo dobro zaljuljani čamac do sljedećih izbora, a to je jesen 2025. godine. Da, mi smo ovdje pogledali i izveštaj o tome da se Nemačka prema nekim podacima prvi put od hladnog rata, da je ažurirala neke svoje planove za slučaj izbijanja rata u Evropi. Nemački ministar odbrane je, na primjer, poručio da zemlja mora biti spremna za rat do 2029. godine. Kakav plan je u pitanju i koliko on u stvari najavljuje možda eventualni sukob u nekom narednom periodu? Da, radi se o doktrini za sveobuhvatnu odbranu. To je dokument na 67 strana koji je zapravo prvo objavio CNN. Njemačka, dakle, u modernoj političkoj istoriji prvi put izlazi, dakle, sa jednim takvim dokumentom uopšte koji pokazuje svu ozbiljnost situacije. Historici već nekoliko puta najavljuje da, iako ne očekuje direktan sukob Njemačke i Rusije, ali da Njemačka treba da se pripremi za rat najkasnije do 2029. godine i taj nekako primjer slijede i ostali politički prvaci NATO zemalja ovdje u Evropskoj uniji na teritoriji Evrope. Njemačka naravno razmatra i plan ponovog uvođenja obavezne vojske i upravo mislim da je prekrasno, dakle u sredu Boris Pistorius izlazi sa predlogom o ponovnom uvođenju vojnog roka, odnosno koji će to biti modalitet. U svakom slučaju ljudi trebaju da shvate da je situacija takva da zaista sve zemlje članice NATO pakta ozbiljno se pripremaju, veliki dio i privrede, ono što javnost verovatno i ne zna, već i funkcioniše po tom sistemu kako je naloženo u ovom planu da sve mora preći i na tu ratnu privredu. Ozbiljne su pripreme na oružavanja također i jednostavno to je činjenica koju ne smije da prenebregne, da kažemo, i Srbija i okruženje i jednostavno koliko god to zvučalo zabrinjavajuće, ako se sagleda sva ta situacija vidi se u kom pravcu sve to ide. Da, ono što je najavljeno još pre par dana, dešava se sutra, jeste da Zelenski dolazi u posetu i on će se obratiti poslanicima u Bundestagu. On će prisustvovati konferenciji o rekonstrukciji Ukrajine koja će se održati sutra i preko sutra u Berlinu. To će, čini mi se, biti prvi put da on govori kako je najavljeno ako bude govorio pred Bundestagom. Ostaje samo mala nejasnoća oko termina, da li je to sutra ili sljedećeg utorka, tako da je prenapregnut opet plan sljedećeg vikenda u Švajcarskoj, ova mirovna konferencija koja je unaprijed osuđena na propast jer neučestvovanje Rusije to donosi neminovno, a evo Zelenski dolazi tačno na to je konferencija za obnovu Ukrajina. Zanimljivo da komentari, odnosno analitičari, kažu tu se neće prikupljati novac, koliko će se više umrežavati akteri koji tu budu prisutni u Berlinu, a onda odmah posle podne tog dana Zelenski treba da se obrati i u Bundestagu direktno i to će biti neko drugo njegovo obraćanje u Bundestagu. Desilo se marta 2022. godine, ali preko video linka neposredno posle početka ratnih operacija, tako da ovaj put on dolazi direktno učestvuje i analitičari ovdje već komentarišu sa kakvim tonom će on nastupati, jer znate, on je zvanična Ukrajina, odnosno Kijev je prozivao čak i njemačkog predsjednika Steinmeiera i nije bio dobro došao u jednom momentu i sada se očekuje da Zelenski bude malo slabiji sa tom retorikom, manje pod navodnim znacima i da ne traži mnogo ovdje od Njemačke, koja posebno Olaf Šolc sad se nalazi u velikom problemu zbog ovih katastrofalnih rezultata na juče održanim evropskim izborima. Mnogo vam hvala što ste govorili za našu emisiju. Vlastimir Vidić govorio je iz Minhena za emisiju Rat uživo. Nekako kada su u pitanju evropske zemlje, čini se da najviše informacije uvek ima i kada je ovaj sukob u Ukrajini, ali kada su sve ostale geopolitičke dešavanja u pitanju, najviše ili iz Francuske ili iz Nemačke. Nemačka i pored ovakvih rezultata koji su zaista pokazatelji u neku ruku raspoloženja prema ovoj politici, uporno najavljuje i taj ratni plan ili planovi za slučaj izbijanja rata u Evropi. Zelenski će govoriti u Bundestagu, evo drugi put, ali možda prvi put uživo. U tom smislu, politika se čini nam se ne menja, bez obzira na to da li postoji raspoloženje za takve poteze vlade kada je pitanje sukoba u Ukrajini. Je li moguće, u stvari, evo, da li se s razlogom spremaju za rat u Evropi do 2029. godine, kao što je rekao ministar odbrane? Ja se slažem sa gospodinom Brankom da to su politički marifetluci. Spremaš se za rat, sad je 24. Za 29. Šta za 29? Znači, za 5 godina ko živ, ko mrtav. Mislim, to je jednostavno... Mislim, ja sam govorio s ovim prijateljima, Nemcima, rekao, crtat ćete vi Merkelovu, rekao, od ne znam ja čega. Tek ćete sada shvatiti jednostavno koliko je ta žena po meni politički imala širinu i bila u stanju da ishendluje mnoge stvari u Evropi, mnoge probleme. Samo je činjenica da je Severni tok baš bez obzira na sve pritiske koje da imala. Pa znate kako, tad je ekonomija u Evropi, mogu slobodno kažem, u odnosu na ovo prštala, politički odnosi su bili izuzetno kvalitetni i ona je bila u stanju da ishendluje tu poziciju kilave Evrope između Rusije, Kine i Amerike. Jer kažem, zbog strukture Evropske unije, ja to ponavljam ko papagaj, zato što je to istina, zbog strukture Evropske unije mnogim evropskim političarima su zavezane ruke, jer tako? Biden sutra odluči nešto sa svojom, da kažem, ekipom, Putin sa svojom, Xi sa svojom. Taj način odlučivanja je veoma efikasan, brz i on se brzo sprovodi na geopolitičkom planu. Sve što Evropa želi da uradi, proces odlučivanja je katastrofalan, uglavnom morate konsenzusom da odlučujete, imate 27 zemalja, toliko isto jezika, tako da jednostavno Šolc nema politički kapacitet da iznese nemačke probleme, a kamoli da iznese evropske probleme. Pa tu je sličanje njemu i Macron, koji je to pokušavao da, ne znam, ispliva kao da će Francuska. Sve su to zemlje koje su izuzetno slabe u odnosu na to kako su bile pre 100 godina. Tu se ljudi zbunjuju. Ljudi se misle da je, ne znam, Engleska, Nemačka, da su to nekakve sile. To su sada ekonomski jake zemlje. Tačka. Politički veoma slabe. Uostalom, pogledajte šta se u Sahelu desilo Francuzima. Znači, njih su ljudi koji su onako plemenske zajednice, jednostavno samo su im pokazale vrata i istrali ih odande. Znači, nemaju više tu moć. Kolonijalizam je toliko ocrnjen civilizacijskim tokovima širom sveta, da je jednostavno neprihvatljivo da ti čak i podigneš glas protiv tako nečega. Tako da tu se ljudi zbunjuju, misleći da, ne znam, Nemačka ima dobre automobile, ima dobru... Nemačkoj su ruke vezane, politički. Pa svaku odluku o nemačkom naoružanju i dalje moraju da se slože sa Amerikancima. Ako Amerikanac kaže Nemcima i dan danas, imate 40.000 vojnika američkih, kaže, ne, vi se nećete naoružati, Nemačka se neće naoružati. Da, ali sad, da li zbog tih političkih odluka, ali u svakom slučaju postoje određeni pokazatelji koji mogu da nas navedu na to da se zaista postavi pitanje da li se Evropa sprema za rat sa Rusijom. možda ne svojom voljom, ali ukoliko imamo sada evo ovu situaciju da se često najavljuju i napadi na rusku teritoriju, u smislu da se eto sukob nekako zaoštrava. Orban je čak upozorio to kao neki glas razuma, ako tako možemo da kažemo, u Evropi, da mora da se spreči Evropa da uđe u rat sa Rusijom. Poljska već izvesno vreme, mislim da je ona jedna od prvih zemalja koja je odvajala određeni deo BDP-a za odbranu i on je povećan nakon 2022. godine. Diže se zid i tako. Znači, postoje određeni pokazatelji i sad ovaj plan u Nemačkoj da se Evropa na neki način sprema za rat sa Rusijom. Znate šta, ako sam ja... Pazite, ja ne bih generalizovao i rekao Evropa se sprema. Ne. Nažalost, ovo, slušajući šta rade, odnosno šta hoće Nemci, da će do 29. da se naoružaju, mene to podsjeća na jednu ipak strašnu stvar, a to je 1929. je bila velika svetska kriza posle onoga i dolazak Hitlera na vlast 1934. godine paljenjem Reichstaga. Prema tome, iskustva su bila stravična iz Drugog svjetskog rata i ubeđen sam da ovo što je i kolega rekao, ako Amerikanci kažu naoružaćete se, hoćete, ako mi ne damo, ne. Jednostavno, sve ovo što ovaj priča Markove konake oko naoružavanja i spremanja Nemačke za rat sa Rusijom meni liči na dolazak Hitlera na vlast i pravljenja onoga svega što je pravljeno. Nemačkoj se ne sme dozvoliti da se naoružava u meri u kojoj može bilo šta da im padne na pamet da krenu od onoga što su radili 1938. 1939. i tako dalje. Ali ovo meni, nažalost, na to miriše. Samo ja mislim da danas odnos snaga u svetu je sasvim drugačiji, te tako neće do toga doći, ali to zveckanje oružjem je da bi Šolc ostao na vlasti, da bi mogli ovi koji su sada ostanu na vlasti. Ali sa njima se nikad ne zna. Pazite, za 20 godina 2 svetska rata su oni prouzrokovali, 200 i nešto miliona je pobijeno. Njima ne može se verovati i zbog toga ovo njegovo zveckanje sa 29. godinom da se naoruža, da bi ušao, odbranio se tobože od Rusije, mora se jednostavno zaustaviti, ali pre svega od Evrope. Jer Evropa je trpela, nije Amerika trpela Drugi svjetski rat, pa ni prvi, nego je Evropa to uradila. E sad, kad uzmemo da je Evropa patila, da je Rusija žestoke milione izgubila, ja sam ubeđen da se neće dozvoliti ovome da na taj način digne glavu, jer dosta nam je. Ja ću vam reći nešto, ubeđen sam da nema toga čoveka u Evropi koji želi rat. Evropi je dosta rata, Evropi je dosta sukoba na ovom načinu. Ovo Ukrajina, ja se iskreno nadam da je, kako bih rekao, neka vrsta vrhunca onoga što posle toga više neće biti, a to mora da stane. A znamo, da ne idemo sad u istoriju kako i zašto je to krenulo, zbog jednom rečenicom sulude politike u želji da se tobože Putin skine sa vlasti i Rusija raspače. Mislim, kogod je to smislio, to je takva politička naiva, ali nažalost pokušaj i sprovedene u delo. Pa malo pre smo razgovarali o Merkelovoj. Pa Merkelova je jasno rekla, pa ljudi, mi smo napravili sporazum iz Minska da bi naoružali Ukrajinu. Ali ne ona, ne toliko Nemačka koliko su tu glavni, jeste Nemačka, ali tu su Britanci i Amerikanci glavni bili za sve to. Prema tome, jasno je šta se radilo. Ponavljam, da ne oduži mnogo. Nemačkoj se ne sme dozvoliti naoružavanje u smislu pokušaja da može da uđe u neki rat, jer rata neće biti. Niko neće ratovati sa Rusima, ovo Ukrajina će da se završi i to će biti žestoka, kako da kažem, pouka Evropi šta treba da radi. Da, svakako razumela sam vas da ne postoji raspoloženje što je dobro za rat u ovom trenutku. Međutim, ukoliko analiziramo... Ali nije ga bilo ni 39. Da, nije postojalo raspoloženje ni za mnoge, u stvari nisu u interesu ni mnogi potezi koje su pojedine evropske zemlje donosile tokom ovog sukoba, pa su se ipak desili. Sad postavlja se pitanje zašto se, možda je to ključno pitanje u stvari, da li se Evropa sprema za rat koji ne želi, a jesu li pokazatelji da je on možda i izvestan? Pa, po meni rat nije zato što, ja mislim da ko čita dokumenta, zvanična, on zna šta se dešava u Evropi, u Americi i u Rusiji. Ako čitate zvanična ruska dokumenta, planovi su njihovi jasni, oni su iznešeni još svaki 5 godina. Imate gospodina Sergeja Karaganova, koji je njihov, da kažem, koji stvara filozofiju iza toga. Plan je veoma jasan, a posljednji njegov rad je izbačen otprilike u septembru 2021. Znači 6 meseci pre invazije na Ukrajinu. A to je, na primjer, konkretno da će se Rusija razvesti sa Zapadom na svim poljima. Znači, bukvalno, to je tada, taj mehanizam je napravljen. Apsolutno da će izaći iz svih organizacija vezanih sa Zapadom, sem iz Ujedinjenih nacija i Saveta bezbednosti. Da će fokus svoj ekonomski, razvojni i tako dalje prebaciti na Aziju. Kao i Amerikanci. Amerikanci su to uradili pre 5 godina i više sa Obamom. Putin je to uradio i Rusi su to uradili pre... Bilo je 2 ozbiljne struje unutar Rusije. To ljudi, mislim, koji prate 2 ozbiljne struje, jedna koja je vukla za dalju saradnju sa Evropom, za dalju saradnju i tako, i ova druga koja je rekla ne, okrenimo se Aziji, tamo je rast, tamo su ljudi, tamo su proizvodi, tamo je ekonomski rast i tamo je ekonomska budućnost. Evropa, kao i Rusija, imaju katastrofalnu demografsku sliku. Znači, nema dece. Osnovni sastojak u toj supi koja se zove ekonomija su mladi ljudi. Znači, nema ozbiljne ekonomske budućnosti bez mladih ljudi. Sve demografski satrane zemlje, kao što su u Evropi, nemaju nikakvu ekonomsku budućnost, sem ako ne privuku ogroman broj migranata, ekonomskih migranata. A mi smo videli kako se Evropa ponaša prema migrantima kada dođu. Znači, kao najveći rasisti. Na to smo već navikli. Znači, dočekujemo ih na nož, dočekujemo ih kao divljaci, tvrdimo da dolaze samo muškarci s iPhone-ima i tako dalje, da dođu da nam uzmu naše, ne znam, nija ovo i ono. To je onaj klasičan evropski rasizam. I manjak sposobnosti, koja je razlika između, na primjer, ekonomske, američke ekonomije i ekonomske, zato što je američka društva, ekonomija, imaju nevjerovatnu moć da integrišu ljude, jako brzo. Druga generacija, ti si došli sa Madagaskara, odande, Šri Lanke, druga generacija su Amerikanci, tačka. A vi imate 3., 4, nekada i 5. generaciju po nekim Malmejima, po nekim predgrađima Pariza, ljudi koji ne pričaju francuski ili švedski. Znači, Evropa nije u stanju zbog svog jednostavno društvenog sistema... A šta je rešenje onda za Evropu? Evo, sad su mi javili da... Pa kažem, gospodin Branko je pesimista, ja sam optimista, ja sam hardcore pesimista. Ja se okrećem možda kako, evo, evropske zemlje kažu da su zainteresovane za saradnju sa Kinom kada su u pitanju proizvodnje automobila. Pa moraju da budu. Kina ih je... Vi imate... električni automobil da kupite u Kini sada koji izgleda kao ozbiljan nemački automobil. Ti nemački automobili koštaju 60, 70, 80, 100, 150 hiljada. Kineski koštaju 19, 20, 25, 30, 35. Znači, nisi više konkurentan. Znači, kada prestaneš u ekonomiji da budeš konkurentan, ti možeš, eto, ne znam, imaš brand BMW, Mercedes i to će ove generacije nas koji pamte te brendove, ali tako, pamtiti to. Nekada je Ford bio najfancy brand na planeti. Ko nije imao Forda, nije imao automobil. Sad je Ford krš najveći, je li tako? Tako da se te stvari menjaju. Ja do pre 2-3 godine nisam mogao zapamtim jedno ime tih kineski proizvođača jednostavno nisu bili aktuelni, nismo videli te njihove proizvode. Kao i sa mobilnim telefonima. Apsolutno, sve je tako. Znači, tehnologija se menja, ekonomska, znači ko je konkurentan, taj pobeđuje. I to se desilo. Oni su za 3 godine postali apsolutni lideri u proizvodnji električnih automobila. I više niko ne može da ih stigne. Prvo, proizvode, oni imaju totalni monopol na onime što se zovu specijalni i plemeniti metali. Znači na stvarima kao što su litijum, borijum, pa sve do bakra i tako dalje. Znači, apsolutno su napravili totalni monopol na tome. Zato je kod njih 85% proizvodnje svih baterija u Kini. A ceo svet hoće da postane zelen. Čega ljudi nisu svesni? Ljudi, znate kako, kažem, danas se zbog tehnologije sve stvari menjaju radikalno. Pre 10 godina, ko ode u Peking, niste mogli da dišete. Pa čak i pre 5-6 godina. Niste mogli da dišete, bukvalno mogli ste onaj vazduh da sečete onako nožem. Kina postaje najzelenija zemlja od svih zemalja na planeti. Njihova zelena tranzicija je najradikalnija i najbrža od svih. Već sada skoro 40% svih vozila su električna. Za 6-7 godina sva vozila na kineskim putevima su električna vozila. Nema više smrada, nema više benzina. Ozbiljno su poradili na čistoći svojih fabrika i tako dalje i tako dalje. Znači, od poslednjih na svetu pre 10 godina, među sada prvim. Tako da stvari se radikalno menjaju. I ceo fokus, ekonomski fokus se ozbiljno preselio na Aziju, veoma jednostavno. Ima ljudi, ima dece. 3/4 planete je tamo. Demografski. A ljudi su i dalje ti koji pale telefone, uzimaju kreditne kartice, troše pare na ne znam ja, tako dalje. Tako da su to radikalne promene. Samo jednu rečenicu. Jedan pametan čovjek je skoro rekao da je 20. vek vek zapada, a 21. će biti vek istoka. I to je toliko velika istina da ja apsolutno mislim da je to tako. Ono što je šokantno meni je koliko se to brzo desilo. A kažem, opet, to se sve brže dešava zbog daleko bržeg razvoja tehnologije nego što smo imali do sada. I to je ono. Tako da ljudi, ja gledam, ja nekad diskutujem stvari sa ljudima koji ne prate stvari i onda, znaš, Kina je toliko zagađena. Ali nije više. Nije. Promenilo se u zadnjih 5 godina sve radikalno. E, to je ono što je čudno i što ne možemo... Gde jednostavno ja ne vidim kako će Evropa sa svojim kilavim sistemom, sa sistemom odlučivanja, sistemom subvencija i sa ogromnim platama. U Evropi su plate najveće na planeti. Znači, to je trenutno nije tvoja prednost. Znači, tvoji proizvodi su preskupi za ostatak sveta. Evo, idemo sad na temu koja čini mi se u sadašnjem vremenu kamen spoticanja između Evrope i Azije. To je ukrajinski front. Pričamo u narednim minutima o tome. Ruska vojska nastavlja sa ofanzivnim dejstvima duž linije fronta. U protekla 24 sata oslobodila je još jedno selo u Donjeckoj Narodnoj Republici, Staromajorsko. U pitanju je selo oko kojeg su se vodile neke od najžešćih borbi tokom prošlogodišnje ukrajinske letnje ofanzive, a koje su ukrajinske snage nakon stravičnih gubitaka uspele da zauzmu 27. jula. Na ovom pravcu ukrajinske snage izgubile su gotovo 140 vojnika, 2 vozila, haubicu proizvedenu u Velikoj Britaniji, top haubicu D-20 kao i haubicu D-30. Istovremeno, ruski sistemi PVO su oborili avion MiG-29 ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva, saopštilo Ministarstvo odbrane Rusije. Navodi se da je pogođeno komandno mesto Brigade taktičke avijacije Oruženih snaga Ukrajine, depo poljske artiljerije, kao i punktovi privremenog razmeštanja stranih plaćenika, vojne tehnike, neprijatelja u 147 oblasti, prenosi izvestija. Belorusija je počela drugu fazu vežbi taktičkog nuklearnog naoružanja sa Rusijom. Prva faza vežbi, koju je naredio predsjednik Vladimir Putin, održana je prošlog meseca. Ministarstvo odbrane Belorusije saopštilo je da se vežbe održavaju u interesu garantovanja sopstvene bezbednosti i da nisu bile namenjene kao pretnja drugim zemljama. Poslanik Andrej Kartopalov, šef Komiteta za odbranu Donjeg doma Državne dume, još jednom je upozorio da će avioni F-16 i vojni aerodromi van Ukrajine postati legitimne mete Moskve ako budu učestvovali u borbenim misijama protiv ruskih snaga. Ukrajinski vojni izvor preneo je za Sky News ranije da su avioni prvi put tokom rata pogodili metu na teritoriji Ruske federacije, komandni centar u Belgorodskoj oblasti. Ruska strana nije potvrdila ni jednu od tih informacija, osim da su ukrajinski dronovi napali Belgorodsku oblast. I šef diplomatije Sergej Lavrov izjavio je da su zemlje Zapada razumele predsjednika Vladimira Putina kada je govorio o mogućim isporukama ruskog oružja u druge regione sveta kao odgovor na slanje oružja sa Zapada u Ukrajini. Američki predsjednik Joseph Biden dogovorio je sa francuskim kolegom Emmanuelom Macronom korišćenje profita od zamrznutih ruskih sredstava za pomoć Ukrajini. Kao što sam rekla, Ukrajina je definitivno kamen spoticanja verovatno u tim odnosima kada je u pitanju Evropa i Azija. Koliko se zaoštrava situacija na samom ukrajinskom frontu u ovom trenutku? Izvinite, ako mene pitate prvo, ja jesam služio vojsku, ali te stvari vezane za front i za ovako onako, nešto nisam baš mnogo jači o tome. Ali situacija na frontu odražava druga stanja. Mnogo veća i mnogo značajnija stanja, kao što su politika, kao što je mnogo šta što je vezano za tu Ukrajinu. Jer, znate kako, u Evropa posebno imate onu našu narodnu, dala baba grož da uđe u kolo, a dala bi sad 10 da izađe iz toga, ali ne može. Ne može na način kako ona hoće. I sad svi od reda u Evropi pokušavaju da nešto urade, kao što sam rekao na početku, da Trump koji će doći ne pokupi sav kajmak. Ali nisu u stanju. Upravo je kolega u pravu kad se kaže oni nisu u stanju, jer prvo su rogovi u vreći, drugo, ne može postojeće garniture da zadržavaju vlast kad su napravile ovolike muke. Prema tome, narod ih neće. I ne mogu oni sad bilo šta da naprave zajednički dokle god se ne raščiste stvari. Ako počnu ovi izbori, do septembra, oktobra bi moglo značajno da se promeni slika u pojedinim zemljama, i to značajnim zemljama u Evropi, koje bi verovatno, a ja im želim da to urade, stavili prst na čelo i rekli čekaj polako, ajmo mi da vidimo gde smo sa Ukrajinom, šta je to što smo mi naleteli kao na minu kad smo poslušali američku politiku, jer da pomenem kako je Macron svojevremeno rekao, mi moramo da vidimo kako i na koji način Evropa da se oslobodi. Parafraziram, tutorstvo američke politike u Evropi. Sad ostaje da se vidi kako i šta je. Ja lično mislim da se sve ovo ipak primiče jednom kraju koji mi, koji gledamo s polja, ne možemo da vidimo. Pazite, velike sile su uvek i u najžestim sukobima u Ukrajini bile u kontaktu sa crvenim telefonima. Zašto? Upravo da one ne dođu u sukob jedna sa drugom. Od toga nema i neće biti ništa. Nuklearni rat kao takav, zaboravimo na to, jer ima tu jedna velika misao čuvenog Kissingera, koji u svojoj knjizi White House Years rekao ovako. Ako se nuklearna opasnost shvati kao blef, to je užas. Ali ako se bilo kakva druga shvati ozbiljno, a ne kao blef, onda to može da pomogne. Prema tome, to sam parafrazirao, naravno, jer to je jedini, kako da kažem, lek, ali ja samo ću kratko. Sukob velikih sila je rešen davne 1963. godine kada je rešena kubanska kriza. Tada su jasno Kennedy i Hruščov dogovorili nema više uveden crveni telefon, ne smemo da se sukobljavamo. Prema tome, to je ne samo da je tada rešeno, nego i ovde oko Ukrajine je jasno da su na telefonu i ministri vojske i ministri spoljnih poslova od samog početka. Međutim, ono šta se gura, šta se ide iz određenih političkih razloga, to se sad na terenu jasno vidi, ali, nažalost, Ukrajinci plaćaju ceh. Prema tome, nema sukoba velikih sila. One su rešile i prvi bliskoistočni rat, kad je bilo Jom Kipur War prvi, i ovaj će drugi da reše na jedan ili drugi način, jer se, kako da kažem, kao i u Ukrajini, nijedna ne želi da uđe u sukob sa drugom, a pogotovo ne nuklearni. Ali Putin je jasno rekao, samo ako budemo napadnuti, mi ćemo koristiti nuklearno oružje. A moram samo još jednom rečenicu da kažem, znate, Amerikanci nisu baš toliko strateški bezbedni. Jer vi imate ovde Rusiju koja može sa svojim onim strateškim nuklearnim snagama koje su u silosima, ima strateške i taktičke, taktičke su do 2000 km, oni mogu preko Atlantika, uslovno rečeno, da gađaju Ameriku, a Kina sad, kao deo BRIKS-a, preko Pacifika može da ih gađa. Mislim, to je sad sve pomereno, ali naravno ne pada im na pamet ni jednima ni drugima, nego upravo ovo što BRIKS sad kaže i ovo što ste vi celo vreme govorili, ko hoće, hoće da ide ekonomski, da ima ekonomski napredak, da imamo mlad svet što više kako bi mogo da ide dalje. A međutim, znate, setim se, nažalost, ove nesrećnici, Palestinci, koliko ih je preko negde 12-13 hiljada dece je ubijeno. To je čitava generacija ubijena. Ali to je sad druga priča i tu je politika igra sasvim drugu stvar. Dobro, svakako da je front mnogo širi od teritorije same Ukrajine u smislu i one diplomatski koji se vodi, politički, ekonomski, o njima smo već pričali, ali kada pričamo o ovim vojnim efektima na teritoriji Ukrajine, prema poslednjim informacijama i podacima, evo već par meseci, Rusija prodire sada Ukrajinu već sa svih strana. Kada su nam u gostima pukovnici ili generali, onda to možemo da vidimo i na mapi kako izgleda. Ipak, da li to utiče sada i na ove druge frontove koje sam spomenula, politički? Pa ovo je utiče. Ovo zaoštravanje. Rat u Ukrajini je jedan simbol ove geopolitičke lomljave. Čega ljudi, ja uvek navodim taj istorijski primjer, da se ovo desilo pre 100-110 godina, cela Evropa bi se skupila i napala Rusiju, veoma vojno, znači vojnici bi već bili ispred Moskve i tako dalje. Tako su se nekada rešavale stvari kada su snage bile drugačije raspoređene. Danas Evropa apsolutno nema nikakvu snagu i zbog strateškog nuklearnog naoružanja i dalje ta, mislim, ona se zove MAD, kao MAD na engleskom znači lud, mutually assured destruction. Znači, ako dođe do rata između velikog sila nuklearnog, apsolutno je sigurna totalna devastacija. Sada smo imali najnoviju knjigu ove, pokušam ime da se setim, gospođa, ne mogu, Amy, ali posle ću ti čisto da podržiš sa gledalcima. Ta knjiga je izašla pre, ne znam, par meseci, ona je bila na podcastu kod onoga Lexa Freemana i detaljno je objašnjavala, koga zanima, kako će se bukvalno iz minuta u minut razvijati totalni nuklearni rat, koje su konsekvence prvog minuta, prvog sata, prvog dana, prvog meseca i tako dalje. Tako da su njene neke procene da će preko 90% svetske populacije biti totalno devastirano. A da će život koji mi poznajemo biti apsolutno nepostojeći zbog te nuklearne zime. Tako da, opet, mislim, takođe Američki univerzitet Princeton ima na svom sajtu, možete lako da nađete, jasnu demonstraciju šta će se desiti. Znači, strateški nuklearni rat između velikih sila je apsolutno neprihvatljiv, jer će one biti uništene u tom sistemu. Velike sile uglavnom biju svoje bitke takozvanim proksi ratovima, to je preko, znači, vodim u Siriji, znači, Rusi i Amerikanci su se krljali u Siriji, preko Sirije. Libija, Jugoslavija. Apsolutno, Libija, Jugoslavija i tako dalje. Sada smo u Ukrajini. Mislim, to je još jedno bojno polje gde jednostavno Ukrajinci su ti koji, nažalost, ginu i ja ne vidim kraja u ovom ratu, baš zbog ove situacije. Da li će se nešto desiti iza zavesa? Pre novembra apsolutno se ništa neće desiti. Imaćemo ovako rovovski, najkrvaviji, najužasniji rat koji u suštini odnosi najviše života tih mladih ljudi. Oni su imali tu priliku pre nego što je Boris Johnson došao onda da naprave i ovaj mir je već bio spreman, ali on im je dao jasnu poruku, mi ćemo vas podržavati do kraja. I ja sad ne pričam bilo koja je velika sila, zapad isto. Kada ti velika sila kaže podržat ćete do kraja, ti nikada ne smiješ da im veruješ. Zašto? Pa zato što je tvoj život u pitanju. Zato što je tvoj život u pitanju i oni se često izmaknu. I Rusi, i Amerikanci, i Kinezi, u zavisnosti od njihovih dnevno-političkih potreba. Tako da to je ono što mi gledamo u Ukrajini. Velike sile ne zatvaraju krizna žarišta, one ih otvaraju kad god im koji treba. Vi imate sad, ali su se smirili, recimo Amerikanci su, kako su počeli u Ukrajini da gube pozicije, da pokušaju da otvore pitanje Tajvana. Pa su i Kinezi smirili. A zato je buknulo na Bliskom istoku. Prema tome, kad se sabere, velikog rata neće biti, a kako nakon, ako Bog da ih sreća junačka, dobijemo ovo, kako bih rekao, multipolarnost na bazi međunarodnog prava, da li će, kako bih rekao, utihnuti čak i ti regionalni ratovi, to je ostaje da se vidi, ali mislim da ovi koraci koji se vode nude jednu ozbiljniju perspektivu, a to je saradnja i to pre svega ovih velikih sila i na neki način jačanja po meni Ujedinjenih nacija. Nemojte da zaboravimo. Ujedinjene nacije sad grde, kao neefikasne su po ovo, po ono. Zahvaljujući Ujedinjenim nacijama, od 1945. godine nemamo svetskog rata. Nemojte uopšte da to je evidentno. Bez obzira ko je šta, molim? Tu se apsolutno slažemo. Ljudi podcenjuju ulogu Ujedinjenih nacija. Pazite, Ujedinjene nacije su izvanredne. Povelja je fantastična. Međunarodno pravo na bazi povelje je apsolutno ko Bog. Ali zemlje članice ne poštuju ono što su potpisale. Prema tome, to je to. Nisu Ujedinjene nacije krive što zemlje članice ne poštuju. Pa imali smo i Ligu naroda, ali tako, između dva rata, koja isto relativno dobro bila osmišljena. Šta je svet uradio? Uništio Ligu naroda. Šta smo dobili? Dobili smo najveći svetski rat u istoriji čovečanstva. Drugi svetski rat. I Hitler je uništio, da se zavaramo. I zato se vraćam na moju tezu. Belorusija nastavlja vežbe, to je drugi krug. Mislim, ja mogu samo da se stvarno nadovežem na to. Uvek ljudi podcenjuju, Ujedinjene nacije su ovakve, onakve, to ne funkcioniše ovako. Funkcioniše veoma, veoma dobro. Kao, da li imaju moć da sprovedu određene odluke, nemaju. Ali da li mogu, na primjer, konkretno sada u Gazi da svojim pritiskom, da svojim aktivnostima, da pomoću koju šalje tamo, podignu svesnost. Vidite, mi smo danas živimo u totalno drugačijem svetu. Zbog tehnologije, ja ponavljam, i zbog društvenih mreža. Tako da se danas sve mnogo bolje vidi nego bilo ikada. Znate kako? Zamislite da se ovaj rat, na primjer, koji se vodio u Izraelu sredinom prošlog veka, je bio jako sličan i slično brutalan. Ali tad ste imali fotoaparate, pa ste morali taj film da razvijete, pa niste imali. Danas svako ima telefon, danas je svako svedok. Tako da je jako brzo, ja se nadam da će ti ratovi uz pomoć Ujedinjenih nacija i svega toga se brže rešavati i da će biti manje brutalni i da će biti manje i zločina, i genocida, i ratnih zločina i svega toga. Ako hoće, samo jednu rečenicu, ako hoće članice Ujedinjenih nacija da poštuju, onda mogu da imaju i sredstva da zakoče. Situacija kad je Irak ušao u Kuvajt, tvrdeći da je Kuvajt deo Iraka. Savet bezbednosti je formirao snage, ili ima prava po povelji, Ujedinjenih nacija, koje su ušle u Kuvajt, najurili iračke trupe i formirali komisiju koja je procenila štetu koju je Irak nanao Kuvajtu. Irak je morao sve da plati. Prema tome, može se ako se hoće. Evo, za našu emisiju putem video poziva govori i Goran Šarić, istoričar i teolog. On nam se javlja iz Čikaga. Dobar dan. Pričali smo o tome koliko se zaoštrila situacija sada na ukrajinskom frontu. Evo, prema poslednjim informacijama, jedan broj F-16 biće stacioniran u inostranstvu, što znamo automatski, i čiji će se aerodromi koristiti za eventualna dejstva. Kakva je trenutna situacija na frontu? Pa evo, vidimo da je lider ruske regije Čečenije, Ramazan Kadirov, rekao je da su u nedelju ruske snage koje su vodile njegove specijalne jedinice, o kojima dosta dugo nismo slušali, preuzele kontrolu nad ukrajinskim pograničnim jednim naseljem, Kadirov je rekao tom, znači to je u regiji Sumija, znači to je pored ruske regije Kursk. Sad, kako će se dalje dešavati ne znamo, zato što izgleda da i ono što se dešavalo na pravcu kod Harkova, prema onim informacijama koje sam ja imao od naših ljudi s terena, i ovim putem pozdravljam sve naše borce koji se bore u redovima ruske vojske, oni su mi rekli da je to u stvari bila samo operacija odvlačenja i tamo je sad ofenziva stala da bi se na Časovom jaru, gdje su glavne borbe, u stvari i prodrlo. Kadirov je rekao da oni na ovom pravcu njegovom planiraju napredovanje velikih razmjera, da li će se desiti, da li neće, vidjet ćemo. Ono što je posebno opasno je što je Rusija prvi put označila SAD kao neprijateljsku državu. Znači, Rusi to do sad nisu radili, jer Zapad konstantno prelazi ruske crvene linije, a onda su Rusi natjerani da povlače neke kontrapoteze. Onaj ko poznaje rusku strategiju, ona uvijek ima strateške odgovore obrane, ona nema napade. Njihova nuklearna strategija mrtva ruka je upravo to, da oni ukoliko budu napadnuti, znači mogu odgovoriti čak i kad su svi komandni lanci zapovjedanja prekinuti. Ono što je vrlo opasno, što je jako dobro vidljivo na Zapadu, jer dosta putujem po zapadnim zemljama, čitam zapadne medije i gledam to sve, to je da oni su sad u jednoj fazi koja se zove kuvanje žabe, odnosno pripremaju svoju javnost za na neki način sukob sa Rusijom većih razmjera. Kad pričamo o im F-16, nemoguće je da to voze ukrajinski piloti, ako ih uopće ima, oni se ne mogu toliko dobro obučiti, kao što većinu svog tog zapadnog oružja tamo sa njim upravljaju zapadni stručnjaci. Tako će se desiti s ovim ako to bude letilo i ako se još jedna ta ruska crvena linija prođe, i oni guraju, kažu vam, Evropu u jedan rat. Izlaze vam razni planovi i onda kao procurilo u mainstream medije, kao da nešto može procuriti u mainstream medije, o tome u slučaju rata NATO-a sa Rusijom, da bi jedan pravac postupanja bio i preko Hrvatske. Prema tome, oni spremaju narod, uvode vojne rokove. Vidjeli ste da je u slovačkog premijera pucano, koji je bio najveći protivnik rata Evrope sa Ukrajinom. Sve nam to ukazuje da bi 2025. mogla biti jedna vrlo opasna godina, jedna godina koja bi mogla voditi prema sukobu evropskih vojski u Rusiji. Ispočetka bi vjerovatno te vojske došle da zamijene još ono ukrajinskog ljudstva što je ostalo, znači od vatrogasaca, policije, graničara, pozadinskih jedinica, a onda kad i zadnji Ukrajinac nestane u toj ruskoj mašini zamljevene mesa, onda bi se prešlo na evropske građane. Ja bi volio da sam u krivu i bio bi najsretniji da sam u krivu, ali mislim da osim pobjede Trumpa, jer ovdje u Americi dosta pričam sa ljudima, Trump ima čistu pobjedu ako ga ne spriječe. Da li nekakvom novom epidemijom, da li atentatom, zatvorom ne mogu, jer može, kao što znate, poznato je da on iz zatvora može postati predsjednik, ali ovdje je javnost jako nezadovoljna. Nešto što moram upozoriti srpsku javnost, u školama, bio sam u Torontu, bio sam u Ottavi, u Montrealu, sad sam došao u Chicago i svi ljudi mi kažu isto. Ovdje u školama imate gender, rodnu ideologiju, odnosno woke ideologiju, nek malo ljudi potraže o tome ko zna engleski. I šta to znači u praksi? Da u školi, pored mojeg hotela gdje se ja sad nalazim, ima djece koje se izjašnjavaju kao mačke i škola je dužna da donese pijesak umjesto toaleta. U Tim Hortons i drugim nekim restoranima piše na toaletima all genders. Znači, to je ono što je u Srbiji se pokušava s ovim zakonom o jeziku, to vam je prvi korak. Roditelji su vrlo nezadovoljni, evo jedan naš policarac je bio na intervenciji, baš jedno dijete koje se izjašnjava kao mačka, kao pas, i onda je bio problem u školi. Jedan policarac koji je Srbim porijeklom je bio na intervenciji u ovoj školi pored mene. Evo, takva vam je situacija. Znači, Zapad tone u jedno ludilo ideološko, s druge strane gura Evropu u rat, a s treće strane Rusi su prisiljeni da se Ukrajini brane, jer vidimo da već nije nikad Ukrajina ušla u NATO, nego je NATO ušao u Ukrajinu i to traje već dugih 10 krvavih godina. A šta bi bile te crvene linije? Jesu li to ovi najavljeni napadi duboko u teritoriji Ruske federacije ili ne? Pa kod Rusa vidimo da sve linije postanu crvene, pa žute, pa zelene i ko je dobro proučavao rusku politiku unazad 100, 200, 300 godina, ko je proučavao ruski duh tih nepreglednih stepa i tako dalje, njemu je jasno da Rusi jednostavno mentalitetom nisu narod agresivan. Oni pokušavaju uvijek izbjeći sukob. Recimo Stalin je, kad je Tito 46. godine, 7. srušio 2 američka aviona špijunska, Stalin je tjerao Tita da se izvinjava Ujedinjenim narodima. Znači, oni su gdje god su mogli gledali da izbjegnu sukob. Čak i kad je to bio Sovjetski savez, koji je bio u jednom trenutku možda i najjača svjetska sila, ili za Ameriku sigurno najjača. Tako da ja ne znam šta su te ruske crvene linije. Mislim da na kraju oni što god budu radili Rusija, ne vjerujem da će uzvraćati niti taktičkim nuklearnim oružjem. Ali na kraju će evropska vojska ući u Ukrajinu i gledat ćemo sukob NATO-a i ruske vojske, s tim da će se to, kažem, provesti preko nekakvog sporazuma, preko nekakvih vojnika koji će tu biti da štite granicu, da budu vatrogasci, da budu jedinice u pozadini i tako to ide. Mislim da samo to pobjeda Trumpa može spriječiti, međutim pokazali su već razni geopolitički analitičari da su predviđanja u današnjem svijetu vrlo nezahvalna, tako da ne bih htio da se obrukam kao mnogi koji su predviđali ovo ili ono. Imali ste u Hrvatskoj čitav niz analitičara koji su još pred godinu i po dana govorili da su Rusi gotovi. Sjetite se da u zapadnim medijima nije bilo metaka, da su vadili akumulatore iz lada i tako dalje, ništa nisu imali. Pa vidimo da od tada Rusija napreduje, a s druge strane u Srbiji smo imali mnogo analitičare koji su govorili i završavali to Rusi za mjesec, dva, tako da ne bi ništa predviđao. Ono što vidim da Zapad ima jednu ratno-huškačku retoriku, ali isto tako vidim da je ta ratno-huškačka politika Emmanuela Macrona poražena u Francuskoj, da je ta politika poražena u Španjolskoj, da je ta politika juče na evropskim izborima poražena širom Evrope. Ljudi su glasali protiv tih stranaka koje su u stvari produžena ruka Bajdenove administracije. Macron je raspustio parlament, poziva na prijevremene izbore. U Španjolskoj je desnica pobjedila, njihova ta stranka, narodna stranka. I sve te opcije koje nisu za direktan sukob sa Rusijom, koji nisu za bespogovorno izvršavanje diktata Bajdenove administracije i američke takozvane duboke države, jer meni današnji Zapad liči na Varšavski pakt. Kad ste u Poljskoj imali Jaruzelsko, kad ste imali Honeckera, kad ste imali sve te vlade, pa i u Mađarskoj Janoš Kadar, Čehoslovačka i drugdje, koji su bespogovorno izvršavali direktive Kominterne. I šta se dešava? Dolazi Gorbačov i malo cijelu situaciju relaksira i onda vam Njemačka zabranjuje rusku štampu, znači, odnosno sovjetsku štampu. To bi se desilo da ovdje dođe Trump, onda bi se američki mediji, ako bi on s njima zavladao, zabranili u Evropi. Znači, to mi jako me podsjeća na zemlje Varšavskog bloka, jer ovo nije ništa drugo što je danas na Zapadu nego trockizam. Da se mi razumijemo, na Zapadu se i dalje živi dobro. Ovdje i dalje se živi dobro, ovo su i dalje jake, moćne zemlje, ali s kim god sam pričao, ljudi su nezadovoljni smjerom kuda ove elite, Bajdenova administracija, duboka država, kuda vodi Ameriku, Kanadu i Zapad. Vi imate u Kanadi čak zakon da vas mogu, Trudeau sad gura, da vas mogu kazniti za nešto što ste rekli pre 20 godina. Znači, retroaktivno, ili ako oni smatraju da bi vi mogli počiniti zločin jednog dana, da vas oni onda zatvore preventivno. To nije bilo čak ni kod Staljina. Da, ono što je također u centru pažnje američke javnosti tu, kada su u pitanju sukobi, jeste i sukob Izraela i Hamasa. Imali smo situaciju da su više puta i američki zvaničnici dolazili na ovu teritoriju, ne bili pregovarali o miru. Evo i danas je Blinken došao u Egipat, nakon toga ide u Liban i Jerusalim, ali čini se uvek nekako da pitamo se da li taj razgovor uopšte ima efekta ako znamo stav Sjedinjenih država i kako su orijentisane u ovom sukobu. Da, evo baš kad završim s Amerikom idem za Izrael, pa znači iz prve ruke kakva je tamo situacija. Moram nešto do Hibru univerziteta i tako, ali ono što znam sa prijateljima koji imam dole i prema onom što godinama proučavam Netanjahu, Palestina, Izrael, to je jedno toliko zamršeno pitanje koje niko ne može odgovoriti. Jer kako da vi riješite problem Palestine? Da li priznanjem palestinske državnosti, a da za uzvrat Palestinci priznaju i arapske zemlje Izrael? Znate šta bi se onda desilo? U Izraelu bi onda za jednu generaciju Palestinci postali većina radi svog nataliteta. Izrael nema, osim ortodoksnih židova, ostatak Izraela nema takav natalitet ni blizu. Druga stvar, američko društvo, ova Bidenova administracija, ta takozvana duboka država, ona i nije toliko sklona Izraelu, a pogotovo nije sklona Netanyahu. Znači, oni su direktni protivnici Netanyahua, a Izrael i jesu i nisu, i dalje ovdje normalno jevrejski lobby vrlo jak, međutim, to su vam dve struje, to vam se najbolje vidjelo po odnosu prema Srebrenici. Znači, vi ste imali Zurofa i ove stvarno eksperte iz Izraela koji su smatrali da Srebrenica nije genocid na temelju konvencije 1948. i svega toga. Međutim, ovdje ste imali tu soroševsku jevrejsku struju koja je znači, izvinjavam se, zvoni mi telefon, ne znam da se to čuje, ali dobro, nema veze, zove CIA. I imali ste ovu, znači, prosoroševsku struju koja je bila protiv Srba, i to je ono, kad kažemo, onaj jevrejski lobby koji je bio ne samo protiv Srba, on je protiv Netanyahu, on je protiv Izraela. S druge strane, imate pred našim očima desetine hiljada izraelskih civila palestinskih civila koji ginu, i to je jedan strašan zločin s elementima genocida, jer imamo genocidnu namjeru gdje je rečeno pobij ih sve i tako dalje i citirano pred 7 mjeseci. Imamo to da su znači sada spašavali 4 taoca. Za 4 taoca ubili su 270 Palestinaca i 700 ranili. Zamislite vi koliko njima vrijede njihova 4 taoca. Znači, kad Hamas napusti zaštićenu zonu i kad ubije oko 1000 Izraelaca, onda je to mandat da se ubije 40.000 Palestinaca. I to je bio samo jedan dan, u stvari. A kad je Naser Orić i njegova vojska godinama napuštala zaštićenu zonu Srebrenice i ubijala srpske civile, onda Srbi nemaju pravo na odgovor. Pričam vam o različitim aršinima. Što se tiče generalno stava Amerike prema Izraelu, republikanski birači, Trumpovi birači, bijela protestanska Amerika je za Izrael. Oni vjeruju da je Izrael Božja država, ovaj ovakav danas, i da Bog to hoće. I oni uvijek su pro-izraelski nastrojeni. S druge strane, vidimo na univerzitetima da su veliki protesti, da mlate, policija ih tuče, izbacuje, prijeti, i da čak milijarderi kažu da moraju univerziteti prihvatiti stav američke države prema Izraelu, znači da ne brane Palestince. Znači, među ljevičarima, među ovom woke ideologijom, pa i dubokom državom, ima simpatija za Palestinu, a među generalno, ipak je Amerika, a i glavna linija američke politike je proizraelska, s tim da oni su protiv Netanjahua. Najjači čovjek jevrijski u Americi, najviše rangirani jevrijski političar u Americi, je rekao već pred 2-3 mjeseca da je vrijeme da Netanjahu ode. Tako da, vrlo je zamršeno, nije jednostavan odgovor. U svakom slučaju, ono što je sigurno je da ljudi ginu, da ljudi pate, i da mi ne možemo, ako smo ljudi, gledati ubijanje 1000 Palestinaca, gdje je Hamas na neki način kolateralna šteta. Znači, oni ubijaju civile, a onda ako pogine koji Hamasovac. Niko od nas nije protiv da se Izrael obračuna sa Hamasom i Hamasovim terorizmom. Ali mislim da je svaki čovjek protiv metode kako je to Netanjahu radio, ravnjanje Gaze sa zemljom. Znači, jednostavno mislim da bi svijet trebao zaustaviti pokolj Palestinaca i da bi trebalo se naći neko rješenje koje bi zadovoljilo i Palestince i Izraelce, a arapske države i jevrijski lobi su dovoljno bogati da mogu pomoći tim ljudima. Mnogo vam hvala što ste govorili za našu emisiju. Goran Šarić govorio je za Rat uživo. A evo da pogledamo, i pre nego što nastavimo razgovor, najvažnije informacije kada je u pitanju sukob Izraela i Hamasa. Sukob Izraela i Hamasa, 248. dan. Izraelska vojska je pokrenula operaciju u Fari, severoistočno od Nablusa, tokom koje su ubijena 2 Palestinca. Američki državni sekretar Anthony Blinken stigao je u Egipat u sklopu 8. posete Bliskom istoku od početka rata u Gazi. Svetski program za hranu obustavio je dostavljanje pomoći preko pristaništa Sjedinjenih država u Gazi. Američki državni sekretar u Kairu će iza zatvorenih vrata razgovarati sa predsjednikom Abdelom Fatahom El-Sisijem, ključnim američkim partnerom u mirovnim naporima. Također se očekuje da će razgovarati o načinima otvaranja prelaza Rafa, koji je zatvoren od kako ga je Izrael zauzeo prošlog meseca. Američki državni sekretar će također posetiti Jordan i Katar. Blinken će potom otputovati u Jerusalim na razgovore sa izraelskim premijerom Benjaminom Netanjahuom u nastojanju da bude postignut prekid vatre u Gazi. Izraelski ratni kabinet sastao se u Jerusalimu, nakon čega je odlučeno da će šef ratnog kabineta Benny Gantz podneti ostavku sa te pozicije. U najavi Gantza se očekuje i objava o napuštanju koalicije Nacionalno jedinstvo, prenosi Times of Israel. Premijer Izraela Benjamin Netanjahu pozvao je dosadašnjeg ministra u ratnom kabinetu da promeni odluku o ostavci i da se vrati u kabinet. Ovo nije vreme za odustajanje, već za udruživanje snaga. Građani Izraela, nastavit ćemo sve dok pobede i svi ciljevi rata ne budu postignuti, što je najvažnije oslobađanje svih naših talaca i eliminacija Hamasa. Otvoren sam za saradnju sa svakom političkom partijom koja podržava rat protiv Hamasa i koja će pomoći da Izrael pobedi u ratu i osigura bezbednost izraelskih građana. Sa druge strane, šef ratnog kabineta Izraela Benny Gantz izjavio je da napuštaju ratnu vladu, teška srca, ali su samouvereni. Nažalost, Netanjahu nas sprečava da napredujemo ka istinskoj pobedi, što je opravdanje za stalnu i bolnu cenu rata. Zato napuštamo vanrednu vladu, teška srca, ali sa punim poverenjem. Sudbonosne strateške odluke nailaze na oklevanje i odugovlačenje zbog političkih razloga. Iskreno, ulazak u vladu je bila laka odluka. Odlazak dok su naši taoci u Hamasovom tunelu, dok su stanovnici severa daleko od svojih domova i hiljade boraca na frontu je složena i bolna odluka. Bio sam veoma privilegovan da zajedno sa svojim prijateljima prenesem u kabinet svo svoje iskustvo koje imam. Znam da ostali ljudi ostaju uglavnom uz Joav Galana i samog premijera Netanjahua. Nadam se da znaju šta treba da se uradi i nadam se da će se držati onoga što će onda biti od koristi izraelskom narodu. Povlačenje Gantzove centrističke partije ne bi predstavljalo neposrednu pretnju za Netanjahuovu vladajuću koaliciju koja ima 64 od ukupno 120 poslaničkih mesta, ali bi moglo imati ozbiljan uticaj, navode strani mediji. Američki državni sekretar Anthony Blinken izjavio je u poseti Bliskom istoku kako bi pozvao lidere u regionu da izvrše pritisak na Hamas da prihvati predlog o prekidu vatre u Gazi. Blinken je rekao da je Hamas jedini koji nije prihvatio predlog trofaznog sporazuma koji uključuje oslobađanje talaca i razgovore o okončanju borbi, na šta je, rekao je, Izrael pristao. Moja poruka vladama i ljudima širom regiona je ako želite prekid vatre, pritisnite Hamas da kaže da. Ako želite da ublažite strašne patnje Palestinaca u Gazi, pritisnite Hamas da kaže da. Ako želite da vratite sve taoce kući, pritisnite Hamas da kaže da. Ako želite da ostavite Izraelce i Palestince podjednako na putu ka trajnijem miru i bezbednosti, ako želite da sprečite širenje ovog sukoba, pritisnite Hamas da kaže da. Izrael je prihvatio predlog. U stvari, bili su kritični u izlaganju. To je zvaničan stav izraelske vlade i premijera. Dakle, jedina stranka koja nije prihvatila, jedina stranka koja nije rekla da je Hamas. Oni se čekaju i tako vidjet ćemo da li Hamas želi da okonča ovaj sukob, da okonča ovaj rat koji je započeo ili ne. Saznaćemo, ali jasno je da se skoro ceo svet okupio da podrži predlog. I jedino pitanje je da li će Hamas reći da. Viši zvaničnik Hamasa Sami Abu Zuhri rekao je da su komentari američkog državnog sekretara Antonija Blinkena o prekidu vatre u Gazi pristrasni prema Izraelu, kao i da je njegov stav prava prepreka postizanju sporazuma. Politički lider Hamasa Ismail Haniye optužio Izrael da blokira sporazum o prekidu vatre. Rekao je da je Izrael u napadu na kamp Nuserijat oslobodio 4 izraelska taoca, ubivši pritom najmanje 274 Palestinaca, kako bi blokirao bilo kakav sporazum kojim bi rat bio okončan. Najmanje 8 ljudi je ubijeno, a desetine povređeno u izraelskom vazdušnom napadu na kuću u blizini Evropske bolnice u gradu Al-Fuhari, južno od grada Khan Yunisa. Među stradalima i povređenima ima žena i dece, javljaju palestinski mediji. Više od polovine zgrada u pojasu Gaze uništeno je u izraelskim napadima još od 7. oktobra, saopštila Agencija Ujedinjenih nacija za palestinske izbeglice. prirode. Rasklanjanje ruševina trajeće godinama, zaceljivanje psihološke traume trajeće još duže, donela je agencija pozivajući na prekid vatre. Ovoj patnji mora doći kraj, poručeno je iz Agencije Ujedinjenih nacija za palestinske izbeglice. Evo, čuli smo najnovije informacije kada je u pitanju sukob Izraela i Hamasa. Goran Šarić govorio malo pre o podelama unutar same Amerike kada je u pitanju ovaj sukob. Međutim, evo vidimo da i u Izraelu postoje unutrašnje te podele. Poslednja informacija je da iz ratnog kabineta Benny Gantz je dao ostavku i sada je to očigledno ono o čemu se već i priča izvesno vreme, da postoje podele unutar samog Izraela. Može li to da se odrazi sad na ovaj sukob generalno? Mislim, pa kako da ne? Najveći problem Izraela je njihova struktura politička trenutno. Mislim, Netanjahu je čovjek koji je pre ovoga rata, zato je Hamas izabrao ovaj moment. Oni su ovaj moment izabrali veoma surovo, ali veoma inteligentno. Netanjahu je bio, suočavao se sa protestima, ogromnim protestima, sa desetinama hiljada ljudi na ulici. Bio je na putu napolje. Nekoliko slučajeva jasne korupcije već dokazane, znači verovatno bi mu na kraju bi završio u zatvoru. I to je sada osnovni problem Palestinaca, što je pitanje da li je ovaj rat potreban ovakav kakav jeste ili da li je to način da se Netanjahu ostane na vlasti. Amerikanci su mu već na neki način okrenuli leđa, što je veoma, iako svaka izjava Blinkenova jasno govori samo o jednoj strani. Hamas imao jasan plan. I ako ste slušali 8. i 9. oktobra nakon napada, njihove zvaničnike, oni su bili jasni. Pretrpećemo ogromne žrtve da dođemo do slobode. Tačka. I znajući, opet, ovaj modern svet, kako svet funkcioniše, da će ove slike proputovati ceo svet i da će javno mnjenje jako brzo okrenuti protiv Izraela. I to su radili. Elon Musk je bukvalno po 10. ili 11. već izašao i rekao Izrael mora bude jako oprezan sada. Jer ako bude po Hamasovom, ovo će biti... Oni su ovo hteli, ovo je tačno ono što se dešava u Gazi, Hamas je to hteo. Jer je to jedini način da radikalne Izraelce naterate da pristanu na Palestinu kao državu. I to je tako. Znači, Netanjahu se nalazi u veoma sličnoj situaciji u kojoj se Milošević našao 90. godina. Izuzetno je nepopularna među svojoj populaciji. Većina ga ljudi ne želi, a on je u ratu iz koga ne zna kako da izađe. Ono što ja dobijam iz obaveštenih krugova, da Izraelcima ide jako loše. Da ovaj gerilski rat, bukvalno, oni ubiju 10 Hamasovca za jednog vojnika. Ali, izraelsko društvo je jako osetljivo na smrt svakog izraelskog vojnika, dok je Hamas spreman ne da žrtvuje samo sebe, nego da žrtvuje apsolutno pola stanovništva. I to je ono gde se Izrael upecao. Ono što je indikativno u Americi, ono što sam ja naučio studirajući u Americi, je da i to sam svojim prijateljima Izraelcima rekao, baš najveći problem su američki univerziteti. Zašto? Okrenuti su protiv Izraela prvi put u istoriji. Ono što se danas dešava u američkim univerzitetima će biti pretočeno u politiku u Kongresu za 15 do 20 godina. To se uvek tako dešavalo, ako pratite američku politiku. Znači, 68. koja je buknula na američkim fakultetima, je samo 10-15 godina posle postala zvanična politika. Dobro, ako sam vas dobro shvatila, vi mislite da je Izrael sada u zamci, je li tako? Izrael je u nikad goroj situaciji od svog nastanka. Dobro, evo, da li se slažete? Na terenu, verovatno. Međutim, koliko god da je on u nezavidnoj situaciji, to se tako neće rešiti, niti će moći da se reši drugačije nego onako kako je trebalo to završiti 1948. godine, kada je formiran Izrael, trebalo je formirati i palestinsku državu. Javno mnjenje u svetu je apsolutno pokazalo pre možda mesec dana, glasajući 143 zemlje članice Ujedinjenih nacija za rezoluciju kojom se status Palestine, koja je bila posmatrač, podiže na viši nivo, samo ne kao punopravni član. Drugim rečima, to znači da je napravljen presedan, ali svako, znate, pravilo u Ujedinjenim nacijama da svako telo je gospodar svoje procedure, pa može da pravi i presedane. Ali ne ide protiv onoga što povelja kaže. Jer da bi bio punopravni član, mora Savet bezbednosti da predloži. I sad Palestina može radi i funkcioniše kao svaki punopravni član, samo nema pravo glasa. Prema tome, to je sad još jedan kvalitet vezan za Palestinu, ali tu imamo dve stvari. Jedno je, Izrael se protive, a Amerikanci to podržavaju. Zašto podržavaju? Pa čak i neke evropske zemlje. Kad bi Palestina postala punopravni član u Ujedinjenim nacijama, ne može više Izrael da radi to što radi 20-30 godina, da kad god mu padne na pamet, on napadne nekoga, pa poubija nešto ili otvori neki kao 67. ili bilo koje rat, jer to je onda agresija po povelji Ujedinjenih nacija, a kad je agresija, zna se kako i na koji način mogu Ujedinjene nacije da deluju. Ja sam pomenuo prošli put, pre izvesnog vremena ovde, Irak, kad je ušao u Kuvajt, što je bila čista agresija. I zbog toga neće ni Amerikanci, a ni Izrael da riskira u ovoj fazi da se na taj način Palestina podigne na punopravnog člana, jer oni odjednom imaju vezane ruke. Ali Izrael mora sebe, prvo unutar sebe, da raščisti mnogo što šta, pa Netanyahu ostaje kao predsjednik samo zbog ovog sukoba. Inače, odavno bi leteo sa vlasti. Mada zvanično Hamas je napao, nije Izrael. Prema tome, Izrael dok ne reši neke stvari unutar, ali nemojmo da zaboravimo da je lobi jevrejski u Americi izuzetno jak. I on je onaj koji jako mnogo utiče upravo da ono što Izrael kaže, dajmo da pritisnemo američku vlast da ne ide protiv toga. Sad je tu sukob pod navodnicama između potrebe da se stvar stiša, zatvori rat i Palestina postane punopravni član Ujedinjenih nacija i interesa u ovom trenutku Netanjahu u Izraelu i određenih krugova u Vašingtonu. Stigli smo do kraja emisije. Hvala mnogo što ste bili gosti emisije Rat uživo. Hvala i vama, poštovani gledaoci. Ostanite uz naš program. Ja vam želim prijatno večer.